Dinamo. Za početak, kako se osjećaš? Jako dobro, hvala. Mnogo sam sretan što sam dio ove momčadi i evo, radujem se svakom novom treningu. Ko je bio tvoj glavni motiv za dolazak u Dinamo? Pa samo to ime Dinamo je bila moja želja već od ljeta. Je bila prilika koja se na kraju nije konkretizirala. Ali eto, drago mi je što je Dinamo pokazao i dalje interes za mene i da na kraju je sve to se dobro završilo. Igraš na poziciji napadača, kakav stil igre preferiraš? A volim kad igramo prema naprijed, kad smo blizu gola, kad se može puno puta ulaziti u šanse i mislim da to Dinamo ima tu kvalitetu da igra tako i ja se nadam da ću ja pomoći daljem dijelu sezone i u sljedećim sezonama dok sam tu. Gdje su bili tvoji prvi nogometni koraci? Gdje si počeo igrati nogomet? Ja sam rođen u Luganu, u Švicarskoj. Tamo sam počeo sa 5 godina i tako malo po malo sam došao do prve ekipe sa 16 godina. I tako malo po malo sam uspio da si napravim neko ime u nogometu. Koga bi izdvojio kao najveću životnu potporu? A trenutno moja žena sigurno. Prije su bili sigurno moji roditelji koji su morali eto, svaki dan nas voziti, mene i moju braću na trening. Pored toga i radit da bi eto, mi mogli si priuštiti sve te stvari. Ali evo sada je sigurno moja žena koja je uvijek pored mene i u dobrim i u lošim trenucima. I kad mi ide dobro i kad sam imao ozljede, tako da mnogo sam sretan to što imam ženu koja je jako, koja zna uvijek da me digne i da bude pored mene kad mi to treba. Tko je tvoj nogometni uzor iz djetinjstva? Pa nemam jednog specifično, ali eto, drago mi je što sam imao priliku da igram sa Raulom, što je bio jedan igrač dok sam ja bio mal, kojeg sam volio i gledao. I kad sam ga upoznao, primijetio sam da je i jako dobra osoba, tako da ako moram jedno ime da kažem, onda je to on. Slobodno vrijeme volim svašta radit. Nemam nešto ono specifično, ali šetat se sa ženom ili bavit se i sa neke druge sportove sa drugim igračima ili prijateljima, tako da to uglavnom. Jesi imao vremena prošetiti u Zagrebu, malo kako se čini grad? Tek sam došao. Odmah smo ošli na pripreme, tako da Zagreb još ne poznajem dobro, ali imam dovoljno vremena da ga upoznam. Koji su tvoji ciljevi s klubom do kraja ove sezone? Do kraja ove sezone su osvojiti duplu krunu i što više golova dati, naravno. I nadam se na kraju sezone dobiti poziv za svjetsko prvenstvo. Što navijači mogu očekivati od tebe i od cijele momčadi? Pa od momčadi mislim da očekuju da mi budemo prvaci, da osvojimo kup, jer to isto i mi očekujemo od nas, od mene. Mislim da očekuju ono što su očekivali od mene i u Rijeci i u mojim klubovima prije, to je da zabijem što više golova, da igram dobro. Ja ću se potruditi da to uradim. Ovdje ti je Cimer Jan Lecijak, kako se slažete? S njime mogu da pričam njemački, pošto on je igrao isto u Švicarskoj. I slažem se i s njim dobro, kao sa svim drugim igračima ovdje koji su me jako dobro primili. Mnogo mi je drago zbog toga. Pričaš nekoliko jezika, koliko ti to olakšava i u nogometu, inače u životu? Olakšava puno. U Švicarskoj se mora znati više jezika. Tako da meni je drago što mogu sva ta jezika dobro da pričam i da razumijem sve, jer uvijek pomogne u životu, a u nogometu pogotovo. Di god odeš, uvijek ima igrači koji pričaju
ili engleski, ili francuski, ili njemački, pa sa svakim se mogu sporazumjeti. S kim si se nekako najbolje možda sprijateljio u ovom kratkom periodu? Mislim, sa Sudanjem i sa Tongom, pošto pričaju francuski, pa me malo to vuče da pričam taj jezik, pošto ga nisam dugo pričao sada, ali sa svima sam dobar i mislim da će biti dosta vremena da i ostale igrače dobro upoznam. Inače su svi jako dobri dečki, puno mladih igrača, tako da drago mi je što sam dio ove momčadi. I za kraj možda neki tvoj životni moto? Pa teško sada odgovoriti na to pitanje, ne bi znao. Ali ono, ja se trudim evo da svaki dan dam maksimum na svakom treningu i da evo pokušam moj posao da uradim što bolje, jer ja volim to što radim i to je to. Hvala. Hvala svima što pratite Dinamov YouTube kanal. Ako vam se svidio, pretplatite se.